pa znači im puno. Stvarno, takve navijače ima malo ko. Ja, na primjer, sam najviše na evropskim utakmicama to vidio, gdje ja dođem u Švedsku kad igram protiv Elfsborga i sve se crveni, znači, sve navijači Velež. Ja sam vidio tu moć koju ima Velež, znači, za Velež ne navijaju ljudi samo u Mostaru i u Bosni i Hercegovini, navijaju i u Srbiji, i u Hrvatsku, u čitavom regionu, kako i u inostranstvu.